prekučer me u jednom potpuno nekontroliranom ispadu pozvao da unutar sat vremena u 3 poslije podne dođem na COVID odjel, da s njim se sučeljavam i vidim kako izgleda COVID odjel. Što smatram potpuno neprimjerenim, jer na odjelima intenzivne njege ni članovi najuže obitelji nemaju pristupa, kamoli političari da se našetavaju i razgledaju. Džentlmenski sam uzvratio, pozvavši ga čitav dan ranije, da se sučelimo na terenu koji je njemu i njegovima gotovo domaći teren. A to je ovo mjesto, zatvor Remetinec, u kojem će ih uskoro biti više nego na trgu žrtava fašizma u Središnjici. Malo prije sam obaviješten da su na Facebook stranici HDZ-a objavili kako predsjednik vlade neće doći na ovo sučeljavanje. I imamo vam jednu prijelomnu vijest. Naime, prvi put u njihovoj povijesti HDZ-ovci su rekli da je predsjednik pogriješio. Naime, u toj objavi rekli su da predsjednik vlade nema što sa mnom se sučeljavati jer ja nisam njegov kalibar. A on je prekjučer pozvao na sučeljavanje. Dakle, oni tvrde da je on, zamislite, pogriješio. E sad, jesam li njegov kalibar? Ono u čemu sigurno nisam njegov kalibar je činjenica da moje prijatelje i suradnike ne naganja europski javni tužitelj i da moji prijatelji i suradnici ne leže u zatvorima zbog lopovluka. Tu nisam njegov kalibar i nikada neću biti, drago mi da je tako. Drugi razlog mogući njegove današnje izočnosti je da nije tu, da je u Bosni i Hercegovini. Vrlo je znakovito da čim se u debati spomenuo Remetinec, da je on odmaglio preko granice. Možda se neće ni vratiti. Ne znam dokle su došle Olafove istrage i koliko se obruč stegnuo i oko njega. Dakle, ja ne isključujem ni činjenicu da će Plenković ostati trajno preko granice kao neki drugi i da se neće vratiti. No ni to nije razlog da ne sučelimo argumente. Naime, ja mu nudim, ako se neće vratiti u Hrvatsku, budući da ću za božićne blagdane biti u Mostaru, da možemo sučeljavanje organizirati i dole. Ukoliko tijekom današnjeg dana se dogode novi nekontrolirani ispadi predsjednika vlade, ja vam stojim cijeli dan, imate kontakt na raspolaganju za danja pojašnjenja.